Zagorje moje, odkud ljepote tvoje, kaj to v tebi ima i čini nas ponosnima. Drage pedašice, preštimani pedaši, v Konjšćini je energetsko obnovljena srednja škola, tako da bodo đaki mogli imeti lepše učenje. Budite z nami, lučite nas. Krapinsko-zagorska županija provela je uspješno još jedan projekt energetske obnove škola. Znači, projekt energetske obnove srednje škole Konjšćina prijavljen je i odobren za sufinanciranje u sklopu javnog poziva za prijavu projekata energetske obnove zgrada javnog sektora, ministarstva, graditeljstva i održivog razvoja, a u sklopu operativnog programa Konkurentnost i kohezija. Radovi na ovoj energetskoj obnovi počeli su u studenom 2019. godine. A mjere koje su uključene u ovaj projekt su povećanje toplinske zaštite krova iznad grijanog prostora, zatim povećanje toplinske zaštite vanjskog zida, povećanje toplinske zaštite ukopanog zida, zamjena vanjske stolarije, ugradnja novog visokoučinkovitog sustava grijanja, uvođenje sustava prozračivanja novim visokoučinkovitim sustavom ventilacije, zamjena unutarnje rasvjete učinkovitijom te uvođenje sustava daljinskog očitovanja potrošnje energije i vode i sustava kontrolnih mjerila energenata i vode. Cilj ove energetske obnove škola je postizanje uštede energije od 61,64% te produženi vijek trajanja same zgrade uz povećanu razinu komfora. Ukupna vrijednost ovog projekta je 7,5 milijuna kuna, od čega su bespovratna sredstva Europske unije iz operativnog programa Konkurentnost i kohezija iznose 4,3 milijuna kuna. Sredstva Ministarstva regionalnog razvoja i fondova Europske unije su 2 milijuna i 64 tisuće kuna, a sredstva osnivača, odnosno sredstva Krapinsko-zagorske županije su 1 milijun i 64 tisuće kuna. 2020. godina vrlo je izazovna godina i mnogi će je pamtiti po epidemiji koronavirusa. Mi u srednjoj školi Konjšćina radosni smo i ponosni što ćemo 2020. godinu pamtiti po uspjesima i promjenama koje su se u našoj školi dogodile i koje će nam svakako biti motivacija za naš daljnji razvoj. Evo, iako je ovo jedna specifična godina, mi smo postizali razne uspjehe koje bi evo sada iskoristila priliku i da nešto o njima kažem. Od ove školske godine upisujemo novo zanimanje vozač motornog vozila. Uključeni smo u projekt Škola ambasador Europskog parlamenta, gdje smo evo obnovili titulu Škole ambasadora. Uključeni smo u projekt Škola za održivu Europu, u kojem smo ocijenjeni vrlo visokim ocjenama za aktivnosti koje su naši učenici i nastavnici provodili. Uspjeli smo provesti projekt mobilnosti učenika, izvođenje praktične nastave u Njemačkoj, u Leipzigu, u projektu Erasmus Plus koji se zove Vežite se, poliječemo. Također smo uključeni u projekt Zeus, gdje smo partner sa Savjetom mladih Krapinsko-zagorske županije. U projektu Instituta za inovativnost i razvoj mladih Junior Inženjer Academy, koji se prvi puta provodi u Hrvatskoj, prijavili smo se na natječaj za najbolju digitalnu društvenu igru. Naša škola napravila je društvenu igru Pirotehničar i proglašeni smo evo najboljom školom, odnosno naša društvena igra Pirotehničar je u konkurenciji od najmanje 15 škola u Hrvatskoj postigla najbolji uspjeh i proglašena najboljom društvenom igrom. Mogla bih još nabrajati projekte i aktivnosti koje smo provodili ove školske godine, iako svi smo svjesni da učenici u školi nisu bili od ožujka i da je išla nastava na daljinu. No međutim, ovdje smo se sastali prvenstveno da eto obilježimo
jedan projekt koji je za našu školu, mogli bismo reći, ove godine najvažniji, a to je projekt energetske obnove srednje škole Konjšćina. Zašto sam uopće nabrajala ove naše aktivnosti koje smo provodili kroz 2020. godinu? Ne možemo izreći riječi zahvalnosti našem osnivaču i svim akterima koji su, evo, zaslužni da je ova naša škola dobila ovako lijepo novo ruho. Smatram da jedini oblik zahvalnosti koji mi možemo izraziti jeste da svojim radom, trudom i nastojanjem za boljitak ove škole pokažemo, jel, tu zahvalnost koju ovoga je naš osnivač zaslužio. Želim naglasiti da osim što je provedena energetska obnova, naš osnivač nam je omogućio da u našoj školi izvedemo i neke radove koji nisu dio energetske obnove, pa će tako, eto, prostori škole biti još puno ljepši nego što je to samom energetskom obnovom bilo predviđeno. Pridružujem se čestitkama i željama koje je izrekla ravnateljica. Također, evo, u svoje osobno ime i u ime općine Konjšćina moram zahvaliti još jednom i gospodinu županu Kolaru sa svojim suradnicima i županiji na ovakvom predivnom projektu koji je hvale vrijedan za jednu lokalnu samoupravu kao što je općina Konjšćina. I mi kroz svoj proračun koji je skroman pokušavamo i pomažemo koliko je to moguće razvoju školstva, kako osnovne, tako i srednje škole. I vidite da je i sljedeći od projekata koji je pred završetkom energetska obnova osnovne škole, ali ovdje, evo, i kroz razgovor sa županom, ali i prijašnjih dana, čeka nas još jedan veliki projekt u Konjšćini, to je izgradnja nove sportske dvorane, školske sportske dvorane, za koji projekat novce za projektiranje je osigurala županija, gdje je projekt u fazi pripremljenosti za kandidiranje na nekakve europske fondove. Stoga još jednom zahvala županu, županiji, izvođaču, nadzoru i svima koji su doprinijeli ovako lijepom projektu sa željom da nastavimo dalje ovdje u Konjšćini sa takvim projektima, a to je, velim, to sam malo prije rekao, to je nova sportska dvorana i onda bi imali zaokruženu cjelinu u ovom dijelu naše općine, jer vidite da smo odradili i vrtić, znači jedna druga škola, dvorana bi bila onaj šlag na tortu. Hvala lijepa još jednom svima i živjeli. Dijelim zadovoljstvo sa ovim što smo napravili u Konjšćini i sa onim što ćemo napraviti u Konjšćini, jer mi sad polagano završavamo ovaj drugi ciklus energetskih obnova škola na području Krapinsko-Zagorske županije. Sada u četvrtak ćemo imati završnu konferenciju u općini Bedekovčina u našoj srednjoj školi i nakon toga nas još očekuje završna konferencija za osnovnu školu Konjšćina, koji je rok završetka 24. ovog mjeseca i vjerujem da ćemo i te rokove poštivati. U tom krugu od 9 osnovnih i srednjih škola koje smo obnovili u prva dva kruga je preko 60 milijuna kuna ulaganja i preko 60% planiranih ušteda u potrošnji energetika, što je strahovito veliki rezultat i velika ušteda koja će nam omogućiti u sljedećoj školskoj godini pripremu projektne dokumentacije za ostale škole na području Krapinsko-Zagorske županije koje isto tako vape za energetskom obnovom. Ovo što je i načelnik Krznar spomenuo, a to je ono što nas očekuje, izgradnja sportske dvorane ovdje u Konjšćini koja je preko potrebna ne samo i za našu osnovnu i srednju školu, nego i za sve sportske i ine udruge koje djeluju na području općine Konjšćine, a osudim se reći na kvalitetu i veličinu projekta sportske dvorane i šire. Ono što treba napomenuti da je Krapinsko-Zagorska županija objedinila gotove projekte za izgradnju
sportskih dvorana na području Krapinsko-zagorske županije i prijavila među 30 strateških projekata koje smo prijavljivali Ministarstvu regionalnog razvoja kao jedne od 5 ili 6 najznačajnijih na području naše županije, a ukupna investicija bi bila negdje oko 140 miliona kuna. Vjerujem da ili kroz mehanizam za oporavak i otpornost ili kroz novu financijsku omotnicu da će se ispregovarati s Europskom komisijom i da ćemo kroz ili mehanizam ili novu financijsku omotnicu zajedno nakon toga sa općinom i županija i izgraditi sportsku dvoranu u Konjšćini, ja bih rekao u sljedećem financijskom razdoblju ili u sljedećem četverogodišnjem mandatu, bez obzira ko to bio. Strateški smo se opredijelili za takav način izgradnje i sportskih dvorana i energetskih obnova škola i u takvim projektima koji su evropski projekti, koji su strateški projekti za županiju, ne postoje niti stranke, ne postoje niti boje, nego jednostavno postoji interes za lokalnu zajednicu, interes za naše osnovnoškolce i naše srednjoškolce. I moram reći da sam izuzetno zadovoljan sa suradnjom sa svim načelnicima i gradonačelnicima. Vjerujem da na taj način ćemo već polagano i zaokružiti tu priču što se tiče škola, jer recimo energetsku obnovu osnovne škole u Maču smo napravili van ovih europskih sredstava i van ovog natječaja koji je išao preko Ministarstva graditeljstva, jer uvijek se još nađu i neki izvori prihoda gdje se može uložiti u škole. Zaključno, kao što sam vam i obećao na početku mandata, prioritet ovih 4 godine ulaganje u obrazovanje i ulaganje u zdravstvo. Mislim da možemo svi zajedno svjedočiti iz tjedna u tjedan, u mjesec otvaranju novih radova i zatvaranju ovih radova koji idu prema kraju i uvjeravam vas da će tako biti i u sljedećim godinama. Onaj dio koji je u ovoj školi napravljen na način di do sad još to nismo radili je unutarnja mehanička ventilacija sa rekuperacijom topline koja ima centralni sustav nadzora i centralno upravljanje. To upravljanje je isto tako ugrađeno u samoj kotlovnici. Na taj način se može osigurati kvaliteta zraka, znači od temperature, od vlage, od količine protoka svježeg zraka u svim radnim prostorijama škole, što je naravno i u ovoj situaciji sa ovim virusom vrlo interesantno, jer na taj način se sav otpadni zrak direktno iz razreda odbacuje van i mijenja se sa svježim zrakom koji se dogrijava i na taj način postižemo praktički da se u svakom razredu za vrijeme radnog vremena u svakom satu kompletan zrak promijeni 3 puta. Evo, mislim da je to najspecifičniji i najbolji primjer što se tu napravilo. Zutra jutro bude temperatura oko 6 stupnjeva Celzijusa i dežbu curel. Po danu bude došla do 12 stupnjeva Celzijusa, ovih vrijeme bi se trebalo razvedriti, dan bi trebalo biti lijepi i sunčani uz slabi sjeverni veter. Dragi moji, nadam se da vam se današnja emisija dopala. Če imate neke zapovedate ili bi šteli da neke dojdemo snimiti, lijepo bi prosili kad bi poslali elektronsku poštu ili nazvali na broj na ekranu. Isto tako morate znati, če organizirate nekako događanje, a poziv nam ne poštujete, onda nas niti ne očekujte. A če poziv dobijemo, onda se morate i vidimo. I budite mi zdravi, mladi, lijepi i veseli. Vidimo se zutra u 3 fotelju 8 vure. I lučite nas! U očima